naupio samo tada u... A, kućeš za glavćeš? Sve ovo. Ja jeste pa da probam izaći. Ja sam ovdje uglavio bogatski broj. Di ćeš ti? Daj go ono. Neću moći sada. Evo ovako, samo se bojiš Hej, drži uspravo ovako, nemoj nagljati, nemaš unići. Ovako, hajde izvrti, ovako, hajde. Tako, izraći ja, hajde. Čekaj. Hajde sad. Odvam, drži mu ruku. Održi. Lijepo dan. Treba se malo šire kopat. Ne, stomak mi za glavu. Jel treba granažu spustiti ovaj gromobre? Gdje je uče? Osmane, ti se moraš dol proći i spustiti. Kad ću ja ovdje? Kad ću izaći ovdje? Čekaj, gdje je kupio? Izaći ovdje, sad ću izaći ovdje, pored ovdje. Dolo, ovako, ovdje. I ovdje, dole. I dole. Idem.